Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U ovotjednom pregledu događaja i zanimljivosti među Hrvatima u svijetu donosimo priču iz Frankfurta o Hrvatskom gospodarskom savezu, iz Trsta o novinaru Eliju Velanu, iz Petrovaradina o blagdanu tamošnje hrvatske zajednice, iz Vrhovina gdje su predstavljeni zaključci 6. sjednice Mješovitog odbora Hrvatske i Srbije o zaštiti manjina, iz Gradišća o problemima nogometnih klubova i sportskih društava. Pomoći ljudima koji su završili radni vijek i vraćaju se u domovinu. Mladima koji dolaze u Njemačku tražiti posao, te povezivati tvrtke i pojedince koji žele poslovati u Hrvatskoj, odnosno Njemačkoj. Tako bi se ukratko mogle opisati aktivnosti Hrvatskog gospodarskog saveza. Riječ je o udruženju osnovanom prije 7 godina u Frankfurtu. Zvonko Božinović. Naziv Hrvatski gospodarski savez sugerira da je riječ o državnoj instituciji, međutim to je privatna inicijativa koju je prije 7 godina pokrenuo bivši srednjoškolski profesor i ravnatelj Mario Šušak. Hrvatski gospodarski savez je jedno udruženje koje pomaže svim subjektima, poslovnim subjektima u Hrvatskoj i u Njemačkoj. Znači svi koji imaju interesa iz Njemačke nešto raditi u Hrvatskoj i tako isto iz Hrvatske u Njemačku. Jer uvijek postoje pitanje kako to pravno napraviti, što napraviti, kako otvoriti podružnicu, kako pronaći poslovnog partnera, jer je to najteže pitanje u biti u tom poslovanju, na što paziti kod poslovanja, što vid ugovora i tako dalje. Potražnja radne snage, Njemci su trenutačno u velikim, ajmo reći, problemima što se tiče educiranog kadra, tako da onda isto njima pomažemo u potražnji radne snage, tako da ima različitih sektora kojim se bavimo, tako isto EU projektima, tako da sve u biti kao komora u malome funkcioniramo ovdje. Prvi veći projekt bio je povezan s gradom Zagrebom, a radilo se o dovođenju djece poginulih hrvatskih branitelja na praksu u Njemačku. Posljednji se dogodio prije nekoliko tjedana, kada je među ostalim izaslanstvo Mainza posjetilo Hrvatsku i razgovaralo o novim načinima suradnje. Mi smo potpisali sa gospodarskom komorom sporazum o suradnji gdje je definirano suradnja i tako da možemo reći da smo produžena ruka u određenim dijelovima gospodarske komore, ali nismo financirani od njih. Znači mi radimo ovdje na sam svoju svijest i ono što možemo napraviti. Znači financiramo se kroz članarinu, djelomično kroz usluge koje nudimo i to je način našeg financiranja. Pratili smo i jedno od druženja članova i aktivista Saveza u Offenbachu, gdje je domaćin bio odvjetnički ured Alojza Kovača. Donedavno se više govorilo o ljudima koji završavaju radni vijek u Njemačkoj i raspituju se o mirovinskom i zdravstvenom sustavu, ostavštini i sličnim problemima. Danas dolazi nova emigracija iz Hrvatske koja ima svoje probleme. Mi, mnogi koji smo rođeni ovdje vani, sigurno ćemo ostati, najmanje očekujem nekako do mirovine. I sad od kad se Hrvatska zbližila, od kad je postala članica Europske unije, jako puno mlađih ljudi, školovanih, obrazovanih ljudi dolazi ovamo. Nažalost, situacija ekonomska u zemlji kod nas doma takva je kakva je. Politika isto igra svoju ulogu, nije u stanju najbolje mozgove, najkvalificiranije ljude zadržati, platiti ih adekvatno. Da su ljudi prisiljeni, umjesto možda 1000 eura u Hrvatskoj zarađivati negdje vani, da mogu sebi i obitelji, ženi, djeci osigurati bolji život. Tu vani mogu 2000, možda 3000 eura ako su specijalizirani zaraditi. Naravna stvar da onda ljudi razmišljaju o odlasku i dolaze ovamo. Mi se naravno uvijek nadamo tome da će oni nešto naučiti ovdje, nešto više, savladati jezik i sebi sami isto stvoriti mogućnost s time opet se moći vratiti u Hrvatsku. A s druge strane gledano, nama malo lakše pada ako je neko dole na tržištu rada, ako mi možemo to, kroz to osloboditi to ljude koji su na tržištu, da im nudimo bilo kakvu mogućnost, pogotovo ako nisu još stažirali, jer ako su ipak stažirali, a nemaju posla, bolje da imaju nekakvu praksu, nešto u životopisu, nauče nešto. Većina članova okupljenih u ovoj udruzi mladi su ljudi sa zavidnim karijerama, rođeni i školovani u Njemačkoj.
Franjo Akmadža završio je strojarski pa ekonomski fakultet, zatim je na ekonomiji magistrirao, a trenutačno je u menadžmentu automobilskog diva s istoka. Tu mogu biti kombinirati, znači moj strojarski dio koji je završio kao i gospodarstvo, jer radim u jednom odjelu koji je vrlo specijaliziran. Znači mi progovaramo sa Europskom komisijom, sa Europskim parlamentom ili sa njemačkim i drugim ministarstvima o zakonu što se tiče automobilne industrije. Jer svaki zakon koji Europski parlament i Europska komisija koji osvajaju utječe normalno na takozvani naš biznis. Znači, ako oni kažu da CO2 treba sniziti na 95 grama na kilometar, onda to nama znači 300 milijuna eura na primjer investicija. Akmadža također upozorava na dugoročne posljedice najnovijeg vala iseljavanja iz Hrvatske. Dosta je žao, mi to vidimo u Gospodarskom savezu ovdje, da vidite svaki dan mi najmanje primimo 30 do 40 upita, znači žele se zaposliti u Njemačkoj, to su obrazovani, znači imamo od vozača autobusa do inženjera elektrotehnike ili strojarstva koji završili u Splitu, Zadru, koji je tražio posao u Njemačkoj. U jednom je dobro da vide u svijet, ali u drugom je žalosno da mladi ljudi koji su naučeni u Hrvatskoj, znači Hrvatska je platila njihov fakultet i školu, da dolaze u Njemačku